Mogu samo nešto na koalicijskom sastanku predsjednika PIXSELL-a otvorio pitanje da se COVID potvrde ukine. One su zapravo uveli smo ih da spriječimo prodor virusa i u bolnice i sve sustave, ali sad vidimo kako zapravo i te COVID potvrde ne pomognu da virus napadne ljude koji su se cijepili s dvije doze ili s tri doze, tako da, da li je to na stolu? Gledajte, mi smo imali raspravu, ja sam rekao da koalicija sastaje svaki utorak, do detalja prolazimo sve ključne političke teme, to je bila jedan komentar čelnika HSLS-a i saborskog zastupnika gospodina Hrebaka. U ovom trenutku nema nikakvih promjena glede politike u vezi COVID potvrda, primjer iz drugih zemalja mogu biti korisni, mogu biti orijentira, ali su situacije bitno različite. Dakle, tu raspravu vodim mahom zemlje gdje je procijepljeno stanovništvo puno veća nego naša, ne samo sa dvije doze, ne govorim i o booster doze konkretno Izraela. Dakle, nisu svi primjeri jednako primjenjivi u različitim okolnostima. Znači sve postavljeno? Za sad nema nikakvih promjena. Ali ovaj soj je puno blaži, to je danas na vladi rečeno, bolnice se ne pune, osim u Splitu zbog slabe procijepljenosti. Ako bi se taj svoj nastavio do nekih sljedećih 2-3 mjeseca, da li postoji mogućnost nekih relaksacije, skidanja maski, COVID potvrda koje neće biti potrebne? Ja sam to danas rekao, dakle ono što vidimo, vidimo sve ono što smo najavili. Dakle, ako se sjećate prije, ne znam, 2-3 četvrtka, kad smo rekli omikron je tu, to je svima bilo jasno, ono što se događa u Americi, u Europi, doći će u Hrvatsku, došlo je, drže se širi, čini se prema podacima stručnjaka, liječnika, epidemiologa, infektologa, da su, da ne prate, ne odražavaju se visoki broj zaraze sa brojem ljudi koji su hospitalizirani, koji su na respiratorima i da nema toliko, barem u ovom trenutku, prema ovom što ja čujem od ministra, toliko težih oblika bolesti. Ukoliko je to tako, to je onda dobro. Znači da se moramo svi sada fokusirati na ovaj broj hospitaliziranih ljudi na respiratorima i naravno, nažalost, su sućut prema obiteljima preminulih na one, nažalost, koji umru s ili od COVID-a. Kakva će biti daljna situacija, moramo dati još neko vrijeme liječnicima da vide. To se ne može ovako politički kazati da negdje možda je situacija bolja, pa oni sad razmišljaju o ovome, hoćemo mi to odmah sutra drugačije. To ne ide tako.